Pozdrav svima, došli na ovu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kada je neki broj deljiv sa 3, a kada je neki broj deljiv sa 9. E sad mi možemo i bez poznavanja pravila deljivosti da vidimo da li je neki broj deljiv sa 3. Recimo uzmemo neki broj 216, kako možemo da vidimo da li je on deljiv sa 3? Pa možemo da vidimo da li je deljiv sa 3 tako što ga direktno podelimo sa trojkom i vidimo koliki mu je količnik i koliki mu je ostatak. Ako dobijemo da je ovo deljenje bez ostatka, to bi značilo da je ovaj broj deljiv sa 3. Dakle, 21 kad podelimo sa 3 dobije se 7, 3 puta 7 je 21, oduzmemo 21 minus 21, to je 0, spustimo šesticu, 6 podeljeno sa 3 je 2, 2 puta 3 je 6. Dakle, dobili smo količnik 72 i ostatak 0, što znači da je broj 216 deljiv sa 3. I ovo je sad lako da se uradi, recimo trocifreni broj da podelimo sa 3 pa da vidimo da li je on deljiv ili nije. A šta bi se desilo ako imamo neki ogroman broj, recimo 3.756.221? Bilo bi dosta komplikovano mi sad da uzimamo taj broj i da ga delimo sa 3 da vidimo da li je on deljiv sa 3 tako da moramo da uočimo neko pravilo na osnovu kojega možemo da vidimo kada je broj deljiv sa 3. Ajmo da bacimo pogled na cifre ovog broja 216, iz kojih se cifara sastoji. Sastoji se iz dvojke, sastoji se iz jedinice i šestice. Šta bi se desilo ako mi saberemo te cifre? Dobio bi se zbir 2 plus 1, 3 i 3 plus 6, 9. Dakle, dobio bi se neki zbir koji je deljiv sa 3. Jer ja ovu devetku koju dobijem mogu da podelim sa 3 i dobit ću količnik 3 i ostatak 0. Drugim rečima, broj će biti deljiv sa 3 uvek kada je zbir njegovih cifara deljiv sa 3. Dakle, broj je deljiv sa 3 kada je njegov zbir cifara deljiv sa 3. Dakle, kako sada koristeći ovu definiciju možemo da ispitamo deljivost ovog velikog broja 3? Pa uzmemo i krenemo da sabiramo sve njegove cifre. Dakle, 3 plus 7 plus 5 plus 6 plus 2 plus 2 plus 1. I koliko je to? 7 i 3 je 10 i 5 je 15 i 6 je 21 i 2 je 23 25 i ovo je jedno 26. Dakle, dobili smo da je zbirci fara 26. Da li je broj 26, odnosno taj zbirci fara, deljiv sa 3? Pa nažalost nije, jer ćemo dobiti da je količnik 8 i dobit ćemo da je ostatak 2. Drugim rečima, ovaj ogroman milijonski broj neće biti deljiv sa 3, jer mu zbirci fara nije deljiv sa 3. To je to što se tiče deljivosti sa 3 najkraće rečeno. Ajmo da vidimo deljivost sa 9 opet ajmo da ispitamo da li ovaj prvi 216 deljiv sa 9. Kako to možemo da uradimo? Pa to možemo da uradimo tako što uzmemo i direktno podelimo 216 sa 9. 21 podeljeno sa 9 to je 2, 2 puta 9 je 18. Kada oduzmemo 21 minus 18 dobijemo kao razliku trojku, spustimo šesticu, 36 podeljeno sa 9 je 4, 4 puta 9 je 36. Dakle, dobili smo količnik 24, nema ostatka, to znači da je broj 216 deljiv sa 9. Kako sada možemo bez toga da delimo neki broj sa 9, da utvrdimo da li je taj broj deljiv sa 9? Pa na isti način kao i sa trojkom, bukvalno važići isto pravilo. Gledat ćemo zbir cifara tog broja, dakle taj broj ima cifre 2, 1 i 6, Zbir tih cifara je 9, a mi znamo da je broj 9 deliv sa 9 da može se podeli, tako da ako zbir cifara tog broja može da se podeli sa 9, to znači da je i sam taj broj delivsa sa 9, dakle broj 9 je deliv sa 216. I koje pravilo važi za deljenje sa 9, pa važi bukvalno isto pravilo kao i za deljenje sa 3. Dakle, broj je sa 9 kada je njegov zbir cifara deliv sa 9. Dobro, ajmo sada da probamo da utvrdimo za neki malo veći broj da li je deljiv sa 9, recimo 256.762, da li je to broj koji je deljiv sa 9, Umjesto da ovaj broj delimo sa devetkom, samo ćemo za početak naći zbir njegovih cifara, dakle 2 plus 5 plus 6 plus 7 plus 6 plus 2. 2 i 5 je 7, 7 i 6 je 13, 13 i 7 je 20, 20 i 6 i plus ovo 2 28. Dakle, zbir cifara je 28. Da li je broj 28 deliv sa 9? Broj 28 nije deliv sa 9 jer ćemo dobiti da je 3 i ostatak 1. S obzirom da ovaj zbirci fara ovog broja nije deliv sa 9, to znači i da ovaj broj ovdje nije deliv sa 9. Koji bi recimo broj bio deliv sa 9? Broj koji bi bio deliv sa 9 je recimo 6543. Zašto bi on bio deliv sa 9? Pa zato što bi njegov zbir cifara bio deliv sa 9. Zbir cifara je 6 plus 5 plus 4 plus 3. Taj zbir je 18, a mi znamo da je 18 broj koji je deliv sa 9, tako da je i sam ovaj broj delivsa sa 9 to je to ukratko što se tiče lekcije vezane za deljivost sa 3 i sa 9. Možete da pogledate na kanalu, ima u dosta video lekcija kompletno urađenih zadataka na ovu temu. Mi se vidimo u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.